Kantrida je više od prostora, ona je emocija. Rasprava oko stadiona Kantrida nije donijela konkretna rješenja. Od željezničke stanice Sušak sve do Vile Marije, na pećinama održana vođena tura. Uz igralište na Delti posađeno 16 stabala, uskoro i špina s pitkom vodom kao i malonogometni turnir. Na stadionu Kantrida u suradnji s HNK Rijekom i klubom navijača Armada održana akcija darivanja krvi. Djelomice sunčano vrijeme uz mogućnost mjestimice kratkotrajne kiše, puhaće slaba do umjerena bura, temperature do 25 stupnjeva. Novi stadion Kantrida. Bila je rasprava koju se progovorilo u prepunoj dvorani Društva arhitekata Rijeka. Mi smo dali inicijativu sa ovim projektom, gospodin Mišković je to inicirao, mi smo kao profesionalci odradili projekt, u tom projektu se počeo dizati prašina u cijelom gradu. Kako bi kompleksni projekt doživio svoju realizaciju, potrebno je otvoriti javni natječaj za odabir partnera, štiteći gradski interes. Zašto mi o njemu pričamo, ako će tek ići arhitektonski natječaj sa možda drugim projektnim zadatkom? Mi ćemo dobiti stadion u vrijednosti, ne znam, 40-50, nije uopće bitno, x milijuna eura. Za to, valorizirajući to, taj sam prostor, dopuštamo određenu izgradnju koja to prati, ali naravno da naš interes mora biti takav da privatnom partneru nametnemo obvezu da iz toga grad maksimalizira svoju poziciju. Kantrida je više od prostora, ona je emocija, ističe Filipović. A po pitanju projekta, on bi bio samo odskočna stepenica pri njenom povratku. Online anketu da napravimo, referendum ako želite, da bi preko 90% ljudi sigurno rekli da želi povratiti. Mi ne želimo razdvojeni grad, nego pametan grad. Ali da li bi bilo lijepo rješenje da stadion na Kantridi, da se obnovi? Jedno od idejnih rješenja građana tako bi bilo pretvaranje Kantride u kulturni prostor, od atletike do nogometa. Koliko godina se nogomet igra na Kantridi? Više nego što se ne igra. Veliki dio te površine je zelena zona i tako će i ostati. Dakle, samo segment koji je GUP-om određen kao stambena zona ide u izradu plana nižeg reda. Rasprava ostaje, no trenutno bez rješenja. Već uz ideju da je strateško planiranje održivog razvoja grada jedini primarni ključ pri boljoj realizaciji. Željeznička stanica Sušak, mjesto koje je kroz prošlost horizontalno podijelilo pećine, a sada zauzima ulogu početne destinacije vođene ture. Nastaje nakon Prvoga svjetskog rata iz potrebe, jer naravno Rijeka tada već pripada drugoj državi, odnosno dakle drugoj politici. Osim primarnog kolodvora, Sušak su obogatili i oni teretni na Brajdici. Željeznicu kao i fantastični kružni tunel koji nam kreće ispod Sušaka, odnosno Trsata i Krimeje. A odmaknuši se od teretnog prometa, pećine krasi prepoznatljiva morska obala uz hotel Jadran i Vilu Marije. Plažu koja se tamo nalazi kraj mora i ostatke neobičnih, gotovo futurističkih građevina koje nisu tamo bez vraga. I da nisu, dokazuje njihovo podrijetlo iz 30. godina 20. stoljeća. Sagradile su se tamo uz našu zračnu luku koja je bila na Grobniku. Riječ je o luci za hidroavione koji su stekli nenadanu popularnost do Drugog svjetskog rata. A ništa od navedenog ne bi bilo moguće bez izgradnje prometnica koje su igrale ključnu ulogu pri razvoju pećina. To je dakle prometnica Via Dorotea na piramidi, na onom obelisku na piramidi nam jasno stoji zapisano da je ta cesta Via Dorotea sagrađena da bi nam grad Rijeku, odnosno luku, spojila sa novo izgrađenim lazaretom, odnosno karantenskom lukom u Martinčici. Dan danas ostaci luke su prisutni kao dio brodogradilišta Viktor Lenac. Ipak, da se o navedenome malo zna, ali se želi naučiti, dokazuju učesnici vođene ture. Obavezno pratim sve ture gdje god mogu ići da naučim što je povijest Rijeke i malo detaljnije. Znam da je Dorotea bila zadnja cesta, to sam naučila, da je u parku bila Ivana Brlić, da je sagrađen davno. Jako je interesantno slušati u svom kraju i jako volim povijest, tako da... I znaš nešto o pećinama? Pa za sada još ne, ali slušam, tako da možeš nešto naučiti novo.
tako je i bilo. To da je objednica Ivana Brlić-Mažuranić ove godine. Svi posjetitelji tako su na jedan dan postali pravi istraživači u otkrivanju daleke prošlosti Pećina, ali i njezinog budućeg razvoja. Sportsko igralište na Delti izgrađeno je 2011. godine sredstvima triju okolnih mjesnih odbora, no jednostavno zub vremena i daljnje neulaganje u prostor učinilo je svoje. Vijeće mjesnog odbora Centar Sušak odlučilo je zaustaviti daljnje propadanje. Prvenstveno smo jako zadovoljni što smo uspjeli urediti okoliš, odnosno posaditi 16 tabala, 10 pinija, 5 koprivića, 1 kesten, jer smatramo da je i okoliš jako bitan u izvlačenju, da se tako izrazim, ljudi iz svojih domova i bavljenja sportom. U sportsko igralište nalazi se i manje dječje igralište, no hlada nema u blizini, ani pitke vode, ali ne i zadugo. Mi smo osigurali postavu špine, smatramo da pitka voda tamo gdje se bavi sportom je neophodna, pa i to će biti jedna olakšavajuća okolnost za sve koji žele doći ovdje koristiti igralište. Vijeće mjesnog odbora tako je iskoristilo sredstva iz malih komunalnih akcija, ne samo za goruće komunalne probleme. Sama postava špine je negdje oko 5000 eura, a sadnja svakog stabla je otprilike 1000. Nekad se na ovom igralištu igrao Kup Delte, malonogometni turnir mjesnih odbora u sklopu sportskih igara mjesnih odbora povodom Dana Svetog Vida, ali je i to zamrlo. Upravo ćemo sad organizirati nakon duže vremena nogometni turnir, tako da ćemo pokušati na taj način isto animirati ljude da dođu i da malo koriste blagodati tog igrališta, pogotovo da dođu sa svojom djecom, jer je za djecu ipak najvažnije da su na igralištu, da nisu kući, da nisu zatvoreni. Neće to biti jedina akcija kojom žele izvući ljude iz svojih domova kako bi se družili na i oko igrališta. Tako da ćemo uskoro organizirati jednu akciju gdje ćemo sami iscrtati ove, volonterski ćemo to obaviti, crte linije igrališta, budući da su nas tražili 3000 eura samo za te linije, a mi ćemo napraviti jedno druženje i uvodno ćemo s korisnim sve spojiti. Prisjeća se Samardžić kako se nekad čekalo na red za igrališta, a danas su ljudi izgubili te navike. Nedovoljno se koristi, trebalo bi što više se koristiti, a mislim da je najvažnija stvar u roditeljima. Znači, roditelji moraju razmišljati o dobrobiti svoje djece, a na ovaj način će ih svakako zdravije razvijati nego uz televiziju. Europski parlament i potiče postavljanje javno dostupnih špina za pitku vodu, a kako su Hrvati po nekim istraživanjima jedan od najdebljih naroda u Europi, poticanje na bavljenje sportom vrlo je bitna stavka. Učenici umaške talijanske škole Galileo Galilei jučer su u jutarnjim satima imali priliku pogledati predstavu Odiseja u izvedbi dramske skupine Didati Kabare. Izvođači predstave krenuli su s Odisejem iz Itake i pratili njegovo nevjerojatno putovanje korak po korak, kao da ga on sam priča. Antički epovi ispričani su vjerno slijedeći knjigu, ali na originalan i neobičan način. Mladi su gledatelji bili itekako zadovoljni. Radilo se o grčkim mitovima i to je bilo sve na talijanskom. Što si naučio? Sam naučio da grčki mifovi nisu tako, su stari, ali ih možeš ispričati u forme da svi vidi kako oni su lijepi. I jako se meni to sviđalo. Kako se zoveš? Petar se zovem. Reci nam, Dora, ti šta si ti naučila? Ja sam naučila da ima jako puno povijesti u prošlosti, da je sve jako zanimljivo i lijepo za naučit. I tu jako mi se sviđalo. Što, malo je bila drugačija predstava, oni su crtali dok su... Kako ti se to sviđa? Jako lijepo, jer bilo je kao sve zajedno, povijest i jezik i tako dalje. Predstava je dio programa Appuntamento con la Fantasia, susret s fantazijom, za čije je provođenje zaslužna Talijanska unija.
Želi se poticati kreativnost, želi se poticati umjetničko stvaralaštvo putem te takve interakcije sa tim glumcima. Mogu reći da je aktivnost prezanimljiva, presimpatična. Ja sam bio prisutan sad na prvom, na toj prvoj predstavi i stvarno, evo, iskreno sam se čestitao s njima radi kreativnosti i radi cijele te nekako sposobnosti da djecu nekako zaokupe u cijeloj toj priči. Stvarno, bilo je jako interesantno i djeca su pljeskala, plesala, dizala se, vikala i veselila se, tako da, evo, sigurno je jedna jako lijepa manifestacija. U sklopu manifestacija Appuntamento con la fantasia odvijala se i edukacija za profesore u Rijeci i Izoli. Dodajmo još kako se cijeli događaj odvijao baš na dan Svetog Peregrina, zaštitnika grada Umaga. Kap koja život znači. Na Kantridi održana još jedna u nizu akcija darivanja krvi. Mi iz Armade uvijek se odazivamo o davanju krvi jer znamo da time pomažemo bolesnike, da krv uvijek potrebna. Tradicionalno su se navijači tako odazvali akciji Armade u suradnji sa NK Rijekom kao i nebrojeno puta do sada. Ja imam nekih skoro 50-ak davanja krvi i poslije toga se dobro osjećam, nek se krv malo zavrti. Dobro su se osjećali svi oni koji su svojom dobrom voljom možda nekome spasili život. Pa da pomognem drugome, ako već mogu. I što biste možda rekli onima koji se dvoume da li da daruju krv, da ili ne? Ma da, u svakom slučaju, brzo, gotovo, bezbolno, a pomaže. Očito potreba postoji, a humano je darivati krv. Neka dođe i daruju krv, svakako. No, prije svega, kako bi se krv dala, potrebno je položiti osnovne medicinske kriterije. Prije svega treba biti punoljetna i mora biti zdrava, znači zadnja dva tjedna ne smije imati nikakvih akutnih bolesti. Mora zadovoljiti osnovne uvjete što se tiče hemoglobina, tlaka, pulsa. Svaki darivatelj tako pristupa sistematskom pregledu, a ako nešto nije u redu, osobu se pravovremeno usmjeruje na pregled. Zato smo svi potencijalni primatelji, znači svakome se može desiti neka nesreća ili neka bolest zbog koje bi mogao biti potencijalni primatelj. Ključna je tako solidarnost, prvenstveno prema samome sebi pa tako i ostalima, ističe Paver. Nikad ne znamo kad će nekome potrebno biti krv. Gledajući prema našoj populaciji, broj krvnih grupa varira, no ipak najčešće potreba za A i nulom. Njih uvijek najviše i trebamo. A trenutno su nam zalihe optimalne, znači imamo svih krvnih grupa dovoljno, iako nule su nam uvijek na donjim granicama. Velika stvar, hvale vrijedna, evo pripremljeni su razni pokloni. Od ulaznice za utakmicu pa sve do tombole, gdje će netko od 37 darivatelja osvojiti loptu NK Rijeke. Rijeka se želi pobjedom oprostiti od svojih navijača nakon uspješne sezone, a prema najavama i navijači žele doći još jednom pjesmom ispratiti svoje ljubimce s terena. Još su nas stvarno bodrili kroz cijelu sezonu i dali nam vjetar u leđa. I hvala im sa moje strane puno za cijelu sezonu što su odradili za nas. Meni isto kao mladom igraču to dosta pomogne. I ništa, idemo pobijediti zadnju utakmicu. Prije što krenem, bi se zahvalio svim navijačima koji nas stvarno ovu cijelu sezonu bodre i kad je bilo najbolje i kad nije toliko bilo dobro. Stvarno su bili cijelu sezonu uz nas i svaka im čast. Pozivam ih ponovo da podrže nas u nedjelju u 3 sata na Rujevici. Kraj sezone, osim manjka sreće i rezultata, pokvarili su tekstovi u pojedinim medijima o narušenim odnosima unutar slačionice te trenera i predsjednika. Što se tiče zahlađenih odnosa, vidim da se piše po medijima neke gluposti. Ja i moja obitelj smo bili nakon utakmice sa predsjednikom na večeri, znači normalno sve. Sad gledajte, ovo je sport. Ja vam kažem, podvučite jednostavno crtu, vidite sve, stavite na vagu, da li je nešto uspješno, nije uspješno, svako to gleda na drugačiji način. Svjestan je Sopić da su izostali rezultati u posljednjim utakmicama unatoč dobrim igrama protiv Dinama. S druge strane, da kraj sezone nije prošao najbolje. I to isto treba realno reći, odnosno da
smo možda mogli više. No, mnogi smatraju da je uspjeh što je Rijeka uopće došla u priliku boriti se za dva trofeja nekoliko kola prije kraja. Uvijek morate biti svjesni toga da u datom momentu to vam je uspon i pad sportske forme po pitanju svega. Niko, niti jedan igrač ne može cijelu sezonu biti na istoj formi ili ne znam šta. Da se moglo bolje u datom momentu, vjerovatno se moglo. Da smo mogli prije neke utakmice izgubiti, vjerovatno smo mogli. Zadovoljstvo dijeli i slačionica, posebno kad su se ohladile glave i kada je duga sezona došla svome kraju. Kao ekipa smo jako dobro igrali, ne želim se pričati o sebi. Jako, jako dobra sezona, nisu ljudi očekivali u Rijeci da ćemo tako dobro igrati, da ćemo tako dobre rezultate imati. Na kraju smo se sami isto iznenadili kako dobro igramo, kako kompaktno i konstantno igramo dobro. I možda je prava sportska nepravda što Rijeka takvu sezonu i igru nije materializirala trofejom. Ja stvarno, ja sam ponosan na ove dečke koje treniram i ono što su oni ove sezone odigrali, dali sve od sebe, ja je stvarno skidam kapu. A to je pokazao na, u krajnjoj liniji i rezultat, to je pokazao poziv tri naše igrače u reprezentaciju i jednostavno bili smo do zadnja tri kola u borbi sa Dinamom za naslov prvaka. Da smo mogli izvući to do kraja, mi smo svi željeli, cijeli grad je želio. Na kraju nismo. Šteta, ali šta je tu je. Mi smo sretni, nemamo, mi sami sebi ne možemo ništa zamjeriti. Ono što je nekad u nogometu najveća nagrada je pljesak navijača po odigranoj utakmici. Navijači, ja mislim isto, kad pričam sa ljudima u gradu, svi su presretni i zadovoljni s nama, sa cijelom ekipom kako igramo. Tako da, je, naravno, žao nam je što nismo osvojili, što nismo neki trofej uzeli na kraju, ali... Rijeka će sutra tako od 15 sati odigrati posljednjih 90 minuta u ovoj sezoni, a na zamolbu izbornik reprezentacija Zlatka Dalića neće nastupiti Labrović, Pašalić i Pjaca.